Glava 44. Ali sada čuj Jakove, slugo moj i Izraele kojega izabrah. Ovako veli gospod koji te je stvorio i sastao od utrobe materine i koji ti pomaže. Ne boj se slugo moj Jakove i mili kojega izabrah. Jer ću izliti vodu na žetnoga i potoke na suhu zemlju. izliču duh svoj na sjeme tvoje i blagoslov svoj na tvoje natražje. I procvjetat će kao u travi, kao vrbe pokraj potoka. Ovaj će reći, ja sam gospodnji. A onaj će se zvati po imenu Jakovljevu, a drugi će se pisati svojom rukom gospodnji i prezivat će se imenom Izraelovim. Ovako govori gospod, car Izraelov i izbavitelj njegov, gospod nad vojskama. Ja sam prvi i ja sam pošljednji i osim mene nema Boga. I ko kao ja oglašuje i objavljuje ovo, ili bi uređuje otkako naseli stari narod. Neka im javi što će biti i što će doći. Ne bojte se i ne plašite se. Nije sam li ti davno kazao i objavio, vi ste mi svjedoci, ima li Bog osim mene, da nema stjene, ne znam ni jedne. Koji grade rezane likove, svi su ništa, i mile stvari njihove ne pomažu ništa. I one su mi svjedoci da ne vide i ne razumiju da bi se posramili ko gradi Boga i lije lik, nije ni na kakvu korist. Gle, svi će se drugovi njegovi posramiti i umjetnici više od drugih ljudi. Neka se skupe svi i stanu, bit će ih strah i posramit će se svi. Kovač kliješcima radi na živom ugljevlju i kuje čekićem i radi snagom svoje ruke, gladuje te iznemogne i ne pije vode te sustane drvodjelja, rasteže vrvcu i bilježi crvenilom, teše i zaokružuje i načinja kao lik čovječi, kao lijepa čovjeka da stoji u kući. Sjeće se bi cedre i uzima česvinu i hrast, ili što je najčvršće među drvljem šumskim, sadi jasen i od dažda raste. I biva čovjeku za oganj i uzme ga te se grije. Upali ga te peče hljeb i još gradi od njega Boga i klanja mu se gradi od njega lik rezan i pada na koljena pred njim. Polovinu loži na oganj, uz polovinu jede meso ispekavši pešenje i biva sit, i grije se i govori, aha, ogrijah se vidjeh oganj. A od ostatka gradi Boga, rezan lik svoj, pada pred njim na koljena i klanja se i moli mu se i govori, izbavi me, jer si ti Bog moj. Ne znaju, niti razumiju, jer su im oči zaslijepljene da ne vide i srca da ne razumiju. Niti uzimaju naum, nema znanja ni razuma, da bi koji rekao, polovinu ovoga spalih na oganj i na uglju od njega ispekoh hljeb, ispekoh meso i jedoh. I od ostatka edali ću načiniti gad i panju drvenom hoću li se klanjati taki se hrani pepelom, prevareno srce zavodi ga da ne može izbaviti duše svoje niti reči, nije li laž što mi je u desnici? Pamti to, Jakove i Izraele, jer si moj sluga. Ja sam te sazdao, sluga si moj Izraele, neću te zaboraviti. Rasuću kao oblak prijestupe tvoje i grijehe tvoje kao maglu. Vrati se k meni, jer sam te izbavio. Pjevajte nebesa, jer gospod učini. Podvikujte nizine zemaljske, popijevajte gore, šume i sva drveta u njima, jer izbavi gospod Jakova i proslavi se u Izraelu. Ovako govori gospod, izbavitelj tvoj, koji te je sazdao od utrobe materine. Ja, gospod, načinih sve. Razapeh nebo sam, rasprostrijeh zemlju sam sobom. Uništujem znake lažljivcima i vraće obezumljujem. Vraćam natrag mudrace i pretvaram mudrost njihovu u ludost. Potvrđujem riječ sluge svojega i navršujem savjet glasnika svojih. Govorim Jeruzalemu, naselit ćeš se i gradovima ljudinim, sazidat ćete se i pustoline njihove podignuću. Govorim dubini presahni i isušit ću rijeke tvoje. Govorim ciru, pastir si moj i izvršit će svu volju moju. I kazat će Jeruzalemu, sazidat ćeš se i crkvi osnovat ćeš se.